Lijepi vam pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u današnje izdanje emisije Fešta. U sljedećih 25 minuta vodimo vas na promociju dijela naslova Parobrodi Jadrana na razglednicama. Dijelo je potpisao slovenski autor Mitja Lamut, a promocija se održala u Splitskom pomorskom muzeju. Veza Dalmacije sa svijetom. Tu ulogu su nekada imali parobrodi, čiji životni vijek je opisan u knjizi Parobrodi Jadrana na razglednicama. Parobrodi sa Jadrana znači neku historiju ovog dijela. U ovom prostoru jako su se menjali različite države, različite zastave na brodovima. Flota se stalno menjala, a ostali su ljudi i brodovi kroz istoriju. Zbog toga sam se odlučio kao sakupljač razglednica da to svoje blago na kojem ja su predstavljeni brodovi prikažem i ostalim ljudima, odnosno publiki, na neki način u knjizi, da bi to ostalo za generacije koji verovatno neće više vidjeti takvih brodova koji su pristajali u svim dalmatinskim lukama i u čitavom Jadranu i koje smo pratili kao mala djeca i isto kao veliki. Je li onda to možda nekako sjećanje na djetinjstvo ostalo u vama pa ste ga odlučili možda prenijeti na papir, ukoričiti da biste ga prenijeli mlađima? Da, sigurno, meni je to samo ljubav prema moru i brodovima proizlazi iz mojeg djetinjstva, jer sam živio u Ilirskoj Bistrici, to je bila rijeka blizu i kad smo sa vozom došli u pristanište Rijeka, mene su očarali svi tovi brodovi, dim brodske kuhinje, mazut, miris mazuta i tako dalje. Ja sam samo sanjao o brodu i brodovima u moru i to mi je ostalo. Tako da dalje u životu sam stalno pratio i brodove i pomorstvo, počeo sakupljati razglednice kao mali dječak i tako je došlo do jednog odluke da nešto na tome napravim, da to ne ostaje samo negdje u ladicama, samo u kući. Trebam kazati da sam već 2003. godine sam napisao još jednu knjigu, ali žao samo u slovenačkom jeziku, gdje sam opisao i svjetsku flotu, svjetske parobrode na isti način, to znači kroz razglednicu, i opisao sudbine svih tih brodova, jer to su stvarno sudbine, jer brod je kao čovjek u svom životu i rodi se i doživljava svače stvari i onda završi ili manje atraktivno ili možda tako kao što mnogo brodova u rezalištu. No isto je trebalo dosta znanja o brodovima sakupiti prije nego što ste se uopće upustili u avanturu pisanja knjige, i ove prve, ali evo i ove druge. Recite nam, u koliko je vremena ona nastala?
Ja, to je vrlo teško pitanje, jer ja stvarno pratim pomorstvo i brodove sve od djetinjstva. Jer ja sam kao mali dječak već izrezavao novinske članke o brodovima i to lijepio u razne kalendare i tako dalje. I teško bi kazao, stvari to me prati cijeli život. I dobro, poslije nekoliko godina, odnosno posljednjih godina kad sam se odlučio da pripremim tu knjigu, odnosno te knjige, onda sam radio intenzivnije na tem sakupljanju i trebao sam provjeriti razno razne arhive, tako da samo moje beleške i moje znanje nisu bili dovoljno. Tako da i u ovom pravcu mi je puno i pomoglo i gospoda Tudor iz Pomorskog muzeja u Splitu, bez koje verovatno ne bi mogao napraviti to na takvi razini što sad kažu da je. No evo, u Pomorskom muzeju će se dogoditi promocija za nekoliko trenutaka i vjerujem da će biti mnogo posjećena jer posjetitelji dolaze u sve višem broju. Pa obzirom na to da ste već poznati na tržištu, izdali ste već svoju jednu prvu knjigu, recite nam onda i koja je vaša publika? Tko čita vaše rukopise? Ja, interesantno je da, ja sam mislio da samo naša generacija, ali što više mi kažu moji prijatelji, odnosno dobivam, kao bi kazao, kao odsijev od zove, da se mnogo čita mladi ljudi, djeca koji vide u tem ovdje neko romantiku, odnosno sve zanimive priče, sudbine brodova privuče mnogo djece i mislim da kako bi kazao, ljubav do mora i do brodova ostaje u tom prostoru i dalje. Moram vas pitati, koji je najstariji brod među onima koji ste upisali u knjizi? Najstariji brod je brod Egito, s kojim počinjem ovu knjigu. To je brod austrijskog Lojda. A stavio sam ga zbog toga jer je to u stvari prvi, odnosno najstariji brod koji je stavljen na razglednicu. U ovoj knjizi završavam onda sa zadnjim brodom Abacija iz 39. godine, na osnovi kojih nacrta napravljeni su takozvani pjesnici poslije rata u ledeni brodogradilištu Uljanik, koji su plovili i su bili poznati nama, možda i generacijama, malo starijim generacijama, jer ovi su plovili sve do 70. godina po Jadranu. A koji je najmlađi, ako knjigu započinjete s onim najstarijim, vjerujem da onda završavate sa najmlađim? Ja završao sam sa najmlađim, iako nije više živ, nema ga više, ali na osnovi toga izgrađena je, kažem, ova moderna flota poslije rata, ovi pjesnici, što sam kazao, što su ih svaki, na svakom otoku, u svakom kraju lijepo sjeća. To su bili oni Njegoš, Kosta Racin, Ivan Cankar, Vuk Karadžić i tako dalje. Sa slovenskog ste preveli ovu knjigu na hrvatski jezik. Hoće li doživjeti možda prijevodi na još neki jezik? Trebam kazati tako, no, da ovaj izdavač BBZ Zagreb, odnosno pokojni direktor Boško Zatezalo, mi je pružao ruku da smo napravili zajedno i slovenački i hrvatski prevod. Možda bi bilo, raspravljala sva nas dvojica o tome da je bilo italijanski, interesantan njemački, ali možda i zbog toga što njega nema više je ta plan zastao, tako. Moram u ovom našem razgovoru istaći kako sam primijetila da vam je zavidna razina znanja o brodovima, ali isto tako i zavidna ljubav koju osjećate prema njima. Pa hoćete li vi možda jednom se okušati u konstruiranju neke brodice, ako ne broda? Ja cijeli život ovako sanjam o brodovima i puno imam prijatelja gdje se vozim. Ali sam do sada nisam imao broda, ali dobro, bio pa sam kormilar na jednom milnolovcu i to je nešto iskustvo. Tako da, more mi je ljubav, tako u mojem poslu mi je to
ono što me umiruje on posle rada i samo more, razina mora me umiruje i mi znači neki novu energiju za novi rad i nove dane. U Split, hoće li se još negdje održati promocija u nekom od hrvatskih gradova? Možda ćemo u Dubrovniku, mi imali smo već u Zadru, u Zagrebu, tako da, ali Split se mi zdi da je vrlo bitan, jer mislim da se pomorstvo Jadrana i to proizlazi iz ovih sudbina brodova rađalo i događalo puno u Splitu. Je li ovo vaše djelo onda možemo ocijeniti kao znanstveno? Ne, to je ovako ljubiteljski rad. Ja se ne osjećam da bi bio neki poznavac toga, jer je puno stručnjaka koji rade na pomorskoj historiji. Ja sam sve napravio iz vidika razglednica. Izlazem iz razglednice koje treba da su dobro opisane i to je značilo da sam i malo više napisao o historiji toga. I za kraj pitanje, po čitanju ove knjige, što čitatelj treba osjetiti po vašem osobnom nahođenju? Što biste htjeli da usvoji? Koju poruku? Na osnovi ovoga treba osjećati kakvo je i istorijsko, i društveno, i privredno stanje u tom dijelu Jadrana. Kako je, na primjer, već Austro-Ugarska planirano radila na tome da se izgrađi flota, da se izgrađi turizam. I to mislim da su sve ove nasljednice ove države, tako da kažem, malo zaboravile ovu ostru strategiju šta uopšte hoćemo na tom području i sa lukama i sa brodovljem i sa turizmom i tako dalje. Hvala vam na razgovoru i naravno ja se nadam da ćemo se vidjeti na još kojoj promociji vašeg nekog novog dijela. Ja. Hvala, sigurno, vjerojatno ću nešto novo pripremiti. Ja. Iako autor ne smatra knjigu znanstvenim dijelom domaćine manifestacije, s njim ne dijele to mišljenje. Pomorski muzej je domaćin promocije Parobrodisa Jadrana. Recite nam više o tom događaju. Tako je, Hrvatski pomorski muzej Split je u stvari jedan od organizatora, jer zajedno s nama ovo predstavljanje večeras organiziraju i Generalni konzulat Republike Slovenije i Slovensko kulturno društvo Triglav. Tema je vrlo zanimljiva upravo za Hrvatski pomorski muzej zbog toga što naš muzej u stvari proučava i znanstveno i stručno i valorizira hrvatsku pomorsku baštinu, pa s obzirom da je sam naslov knjige Parobrodi koji su ploveli po našem Jadranu na starim razglednicama, valja napomenuti da ova knjiga nije tek jedan puki album tih stajalih razglednica, nego jedno zaista znanstveno djelo, jer gospodin Lamut donosi mnoštvo podataka o svakom parobrodu kojega donosi u svojoj knjizi, od njegove izgradnje pa možda ako su neki preživjeli do danas ili ako su potonuli ili nestali, stradali, znači sve od početka njihova nastajanja pa do kraja njihovog vijeka. Zato ću vas pitati, hoće li onda jedan primjerak ove knjige završiti i kao izložbeni u Pomorskom muzeju? Tako je, s obzirom da naš muzej skuplja i svu građu koja se odnosi na pomorsku baštinu, ona će naći svoje mjesto, ona će se naći na mjestu koju zaista pripada. Gospođo Tudor, vi predstavljate ovu knjigu, pa što nam možete kazati o njoj? Pa ja sam gospodina Lamuta upoznala prije jedno 10 godina kad je radio na prvoj knjizi i kad me prvi put nazvao i predstavio se kao odvjetnik iz Ljubljane, ja nisam imala pojma kako mu uopće mogu pomoći. Mislila sam, s obzirom da je Slovenac, da ga zanimaju naši planinari, alpinisti, a njega su zanimali neki podaci za prvu knjigu. Prva knjiga mu je bila Putničke lađe na razglednicama i tu je obradio sve putničke lađe svjetske, one poznate, velike. Onda je drugu knjigu, onda je počela naša suradnja i tako drugu knjigu je radio Jadran
i nije samo obradio razglednicu, odnosno pojedini brod, nego u vodnom dijelu dao je i pregled povijesti pomorstva na istočnoj obali Jadrana, brodove, pruge, parabrodaštvo i tako. No, ovo drugo izdanje koje je gospodin Lamut potpisao je i na hrvatskom jeziku objavljeno. Što mislite, kakav će uspjeh postići? Pa znate šta, mislim da bi postigla puno većim, ma čini mi se da malo cijena velika za naše prilike, ali svi oni šta vole more i šta se s tim bave, ja mislim da su već kupili. I što nam možete kazati, a evo da nismo čuli od gospodina Lamuta o knjizi, možda vaš doživljaj knjige? Znate šta, meni je povijest pomorstva struka i onda se ja uvijek oduševim kad nađem nekoga kome to nije struka kod tolikim entuzijazmom, trudom, jer to je trebalo za svaki brod pregleda statistiku, naći podatke o tonaže, sudbine, tako da to u stvari osjećam jedno veliko ono poštovanje prema njemu, jel? I mislim da stvarno se s ovom knjigom upisao u prave povjesničare pomost. Ukoliko je vremena knjiga nastala? Pa nekoliko godina radio. A prvu knjigu? Prvu knjigu isto, ne možete to napraviti. Danas ima puno knjiga, evo sad je izašla ona Dalmacija na strani, stari razglednicom. Ali onda vi napišete samo neki mali detalj šta prikazuje tamo. A ovdje si ti za svaki brod morao od početka do kraja. I on, ja mislim, za samo par brodova ne zna kako su završili. Nakon što su prodani u inozemstvo, nije uspio ući u traga. Drugo je sve ono do rezanja obradio. Što nam konzul može kazati o novoj knjizi gospodina Lamuta? Pa ova knjiga, moram kazati da me razveselila. Mislim da je u pravo vrijeme došla knjiga koja evocira uspomene, koja pobuđuje našu mladost, nas starijih koji smo parobode još gledali. Mlađi ljudi nemaju to saznanje, nisu imali tu sreću da žive među parobrodima, mi eto jesmo, pa smo onda doživjeli i njih i moderne brodove, evo i danas ne znamo gdje će to sve završiti. Ali lijepo je u knjizi vidjeti parobrode koji su bili dio naše mladosti i koji su izlazili na razglednicama i na taj način pokazali našoj djeci, našim unucima kako smo mi živjeli i kakav je život tada bio. I šta su ti brodovi nekad značili za Dalmaciju. Knjiga je prevedena za razliku od prve evo i na hrvatski jezik. Pa što mislite, kako će je hrvatsko tržište primiti? Ja mislim da će svaki Dalmatinac rado imati u kući jednu takvu knjigu gdje će u njoj moći vidjeti one brodove kojim je odlazio na otoke, one brodove koji su nas vezali sa Italijom i svijetom, kad su naši poslije i prije Prvog svjetskog rata odlazili iz Brača u Ameriku, to je bila jedina veza Dalmacije sa svijetom, bili su ti brodovi. I oni su našli svoju egzistenciju u Americi, u Južnoj Americi, dakle i Sjevernoj i Južnoj, u Australiji, a sve su to zaslužni brodovi koji su praktički spasili ljude od gladi koja se pojavila kad je filoksera zahvatila lozu kod nas tu u Dalmaciji. I koje vam je još sjećanje, osim na parobrode i eto na djetinjstvo, možda i neko putovanje koje ste iskusili u parobrodu pobudila ova knjiga? Evo, recite nam, zašto bi je mladi trebali pročitati? Slušajte, ja se vozio parnjacima, može biti 3 ili 4 puta. Ja sam kao dijete živio u Makarskoj i parnjaci su vozili do Splita. Dakle, bila je pruga Split, Makarska, Ploče. Dakle, vozio se cirka 2 sata od Splita do Makarske, a stao je u Supetru, u Supetru i mislim su Martinu i u Makarskoj. Dakle, išao bi iz Splita u Supetar, pa bi ponovo išao su Martin i onda bi došao u Makarsku i produžio bi naprijed za Ploče. Mislim da je stajao u Trpnju na Pelješcu. Dakle, ti su brodovi bili dio svake dašnjice, njima se putovalo, nije bilo magistrale, bila je makadamska cesta, vožnja tom cestom od Splita do Makarske trajala jedno 2,5-3 sata, a toliko je trajalo i putovanje brodom. Dakle, to je bio jedan način života
koji je bio puno sporiji nego danas, ali bio je takav i vrlo se rado ja sjećam tih dana, bio sam naravno dijete, do 7 do 10 godina, ali sam vrlo rado dočekivao te brodove kad su dolazili u luku, kad bi se vezeli za mul. Mi smo tada pratili ko će se iskrcat, ko će se ukrcat, kakvu će poštu donijet, koji teret će iskrcat u luku, jer pazite, to je bila jedina veza kopna sa otocima. Ja? Čovjek i brod dijele istu sudbinu, rađaju se i umiru, kazao je autor Mitja Lamut, čiji rukopis je naišao i na pozitivnu kritiku publike. Gospodin Lamut i ja imamo isti hobi. Znači, ja kao i on se bavimo skupljanjem razglednica, fotografija, memorabilije tog vremena. I ova njegova knjiga je napravila nešto... Pa po meni jedan bum u kolekcionarstvu, jer u njoj ima toliko podataka iz tog vremena da sam ja fasciniran s tim. Znači, pomogla je i meni kao kolekcionaru da nađem pojedine podatke o brodovima koji su plovili po Jadranu u to doba. Interesantno je. Tema je interesantna, normalno, istočna obala Jadrana, putnički brodovi, osvrt od Austro-Ugarske do završetka Drugog svjetskog rata, dati jedan presjek, jedan kontinuitet pomorstva. Mislim, zanimljivo je što je napravio jako jedan dobar pregled prelaska vlasti, pravni prijelaz vlasništva brodova od Austrije. U svakom slučaju, hvale vrijedna inicijativa, hvale vrijedna knjiga, bit će od koristi onima koji će dalje raditi na tome i u budućnosti. Parobrodi su ono, dio naše povijesti, dio pomorstva na Jadranu i to će biti uvijek tema zahvalna za sve i buduće generacije. U svakom slučaju nešto dobro. Knjizi Parobrodi Jadrana na razglednicama je prethodila knjiga Putničke lađe na razglednicama. Uspjeh koji je Lamutov prvi jenac doživio daje mu zapravo misliti da će njegovo drugo izdanje doživjeti veći uspjeh. I to ne samo zbog toga što je knjiga prevedena sa slovenskog jezika na hrvatski, nego i zbog interesa publike za djelom. Poštovani gledatelji, ja se nadam da ste uživali u današnjem izdanju emisije Fešta. Ako ste propustili neku od emisija, potražite ju u našoj videoteci na web stranici www.mreza.tv. Također i pišite nam na mail adresu festa@mreza.tv te nas pratite putem Facebooka i Twittera. Ja vas sve lijepo pozdravljam do idućeg izdanja emisije Fešta i naravno pozivam da ostanete uz program Mreže TV.